pozdrav svima i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Danas ću vam pokazati kako jednostavno i brzo napraviti još jedne fine božićne kolače, moto kekse. Moto keksi su mali biskvitni kolačići koji se rade u biti iz dva dijela. Znači isto tijesto, ali jedno ćemo obojati sa kakaom, pa će to biti podloga. I na vrh svega ćemo staviti žuti ovaj cvjetić, a sve ćemo skupa slijepiti sa finim čoko namazom. Idemo se baciti na posao. Sve što mi treba, ovdje se nalazi ispred mene, točne mjere, napisat ću vam dolje u opisu ovog videa, svakako se naravno provjerite prije nego što krenete raditi. Znači, za početak pomiješat ću svu predviđenu količinu brašna, u biti znači sve suhe namirnice, šećer u prahu koji ovaj put koristim umjesto kristal šećera, zato što kad stavim šećer u prahu, onda ovi prhki keksići budu još prhki i onako mekši. Vanilin šećer i jedna mala čajna žličica praška za pecivo. Sada ću za početak sve to skupa izmiješati, a onda dodajemo maslac. I sada je vrijeme da dodam i maslac. Znači, cijeli jedan maslac, jedno pakiranje od 250 grama. Najbolje je da vam maslac bude s ove temperature, jer tako će se najlakše sjediniti i spojiti sa svim ovim suhim sastojcima. I jaje, jedno cijelo jaje i jedno žumanjce. Sve u isto vrijeme i spojiti. Dobro, i sada kada se sve ovako lijepo spojilo, mogli ste ovo inače napraviti i ručno. Znači, ako imate kuhinski stroj, u to će vam biti lakše i brže gotovo. I sada uzmite si malo brašna, svakako posipati radnu površinu i svu ovu količinu tijesta izručiti vam. I sada ćemo ručno samo još malo premijesiti. I podijeliti ovo tijesto sada na dva dijela. Ovaj jedan dio vratit ću u posudu, dodat ću kakao tako, i promiksati sve zajedno kako bi dobili smeđi dio. Dobro, idemo sada oblikovati prvo ovaj žuti dio, da bude potpuno glatko tijesto. Tako, znači jako je mekano i podatno i upravo zbog onog šećera u prahu koji smo stavili. Tako, i smeđi dio, evo ga. Sada ćemo oba dva ova dijela tijesta lijepo zamotati u ove prozirne folije. Ako nemate foliju, možete i u kakvu prozirnu onu vrećicu za zamrzavanje. Bitno je samo da tijesto bude obloženo kako se ne bi posušilo dok stoji. A stajat će u hladnjaku. Ne treba predugo, znači nekakvih 15-20 minuta. Za to vrijeme će se lijepo tijesto odmoriti pa ćemo ga puno lakše moći razvaljati. Sada kada nam je tijesto ostajalo, spremno je za razvaljavanje. Idemo se prvo baciti na razvaljavanje ovog žutog dijela. Znači, radnu površinu se pobrašniti. Tijesto prvo malo ovako spljoštiti lagano dlanovima. Znači, i sva ova mjesta na kojima vam tijesto eventualno pukne. Znači, jednostavno samo ovako prstima lijepo spojite. Tijesto je baš onako fino i podatno. Bez problema ćete to moći napraviti. Malo tijesto i idemo ga razvaljati. Što više možete, znači da bude tanko otprilike 2-3 mm. Tako. I sada nam treba jedna modlica u obliku cvjetića. S obzirom da ćemo od ove žute mase raditi onaj dio moto keksića koji mora imati rupicu, idealno su upravo ovakve modlice koje već to imaju u sebi. Znači, modlicu ćemo svaki put umočiti u brašno kako nam se cvjetić ne bi zalijepio i jednostavno izrezati oblike. Znači, uvijek nam je dobro imati ovakva pomagala pri ruci. Zašto? Da bismo jednostavno izvadili evo ovaj dio koji nam neće trebati. Ako vam se slučajno dogodi da vam cvjetići negdje na pojedinim mjestima puknu, to apsolutno nije nikakva velika greška. Znači, tijesto je fino mekano i podatno i bez problema se može ponovo zalijepiti i posložiti. Evo ga.
Znači ovako pripremljene cvjetiće jednostavno odlažite u lim koji ste obložili papirom za pečenje. To je jednostavnije, bez da morate ovaj lim mastiti, posipavati sa brašnom. Papir za pečenje je ovdje upravo idealan. Ovo tijesto koje ja sada radim u biti je prilično slično tijestu za lincere. Pa ako još niste pogledali recept za lincere, pogledajte ga svakako jer objavili smo ga. Čim smo svu ovu žutu masu izrezali, odmah se bacamo na razvaljavanje ovog smeđeg dijela, znači treba ga razvaljati na potpuno jednaku debljinu kao što smo razvaljali ovu žutu masu. Svakako pripazite na to, čisto zbog toga da vam i keksići na kraju krajeva vizualno ljepši izgledaju i da ne budu predebeli u konačnici kad ih budemo lijepo spajali. Znači sve, iako je ovo smeđa masa, moramo pobrašniti dolje da nam se ne bi zalijepilo. I sada naravno, nemojte se zabuniti, moramo izrezati cvjetiće bez ove rupice, jer to će nam biti podloga. I naravno, mora i biti isti broj, kao što mi imamo isti broj ovih cvjetića sa rupicama. Znači, so. Znači svakako, svaki put kada izrežemo sve ove cvjetiće, ostaće nam znači ovi ostaci, znači svaki put ih ponovo ovako skupiti na hrpu, dobro premijesiti kako bi tijesto postalo opet ravnomjerno smeđe, ponovo razvaljati i ponovo izrezati. Znači taj postupak u biti ponavljati tako dugo dok imamo tijesto. Znači idemo iskoristiti maksimalno sve što smo umjesili. Nakon što smo sve cvjetiće ovako formirali i složili u limove u malim razmacima, oni su spremni za pečenje. Pečnicu treba zagrijati na 175 do 180 stupnjeva i oni se peku jako kratko, znači svega 10 minuta. Nemojte ih slučajno prepeći, pogotovo ne ove žute dijelove, oni moraju ostati onako što svjetliji, čisto da bi ljepše izgledali. Znači samo 10 minuta je dovoljno. Nakon pečenja keksići će biti metani, znači nećete ih isti tren moći uzeti, nego sačekati barem jedno 15 do 20 minuta da se prohlade i tek onda ćemo ih ići premazivati. I evo ga, došli smo do onog možda i najzanimljivijeg dijela, meni barem najzanimljivijeg dijela, spajanja ovih finih cvjetića. Znači, po pola male žličice čoko namaza, namazati na ovaj donji smeđi dio i sada uzeti odgovarajući žuti i lagano ga samo priljubiti i malo stisnuti. Upravo zato što da bi se keksić ostao ovako slijepljen, nemojte natovariti baš puno ovog namaza. Znači, samo ovako na sredinu, zato ne staljamo previše, nego evo, pola žličice na sredinu ovog cvjetića. Tako. I znači, sad lijepo kad ga stisnemo, on će se svakako malo samo od sebe ovako rasporediti po cijeloj površini. I to je to. Znači, ovako spojene cvjetiće, moto keksiće, slagati u kutije u kojima ćete ih i čuvati. Nekako je meni uobičajeno da evo imam metalne kutije za te sitne božićne kolače, pa svakako preporučujem i vama da si nabavite nešto slično. Znači, na isti ovakav način moramo spojiti sve ovo i dobili smo pre fini slatkiš. Naravno se da ćete probati ovaj recept što prije. Pišite mi naravno u komentarima kako vam se svidjelo. Preplatite se na Recipeci YouTube kanal ako to još niste do sad. I idemo se družiti neki sljedeći put. Bog svima, vidimo se!